drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Večerašnji gost uvijek je rado viđen u ovom studiju i uvijek je zanimljiv za naše gledatelje, a večeras ćemo sa njime razgovarati o glavnom događaju ovoga tjedna i ovoga mjeseca, a to je sutrašnja velika komemoracija na Blajburškom polju koja započinje u 11 sati. Gost bujice je bivši ministar zdravstva, bio je i ministar obrane, a večeras je zapravo ovdje pozvan kao bivši predsjednik upravnog vijeća Ureda za istraživanje komunističkih zločina. Zadovoljstvo vam je pozdraviti profesora doktora Andriju Hebranga. Profesore Hebrang, dobro vam večer, dobrodošli u bujicu. Dobar večer i hvala na pozivu. Na početku ćemo, dragi gledatelji, vidjeti jedan malo drukčiji prilog kao uvod u sutrašnje događaje na Blajburškom polju. Pokroviteljstvo nad Blajburgom, kao što znate, je vraćeno. Prvo je to na simboličan način učinila hrvatska predsjednica, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Sada je veliku nepravdu SDP-a, Borisa Šprema i Zorana Milanovića ispravio Hrvatski državni sabor na čelu sa akademikom Reinerom. Sutra će na Blajburgu biti gospodin Tomislav Karamarko sa čak 5 ministara, a inače ide tamo u društvu, kao što smo uspjeli doznati, najpopularnijeg hrvatskog ministra, doktora Zlatka Hasanbegovića. No, eto, pogledajmo uvodni prilog u kojem smo jedan poseban dio posvetili i tome da je predsjednica zapravo prva šefica države koja je u zadnjih 25 godina, eto, u hrvatskoj demokraciji prva koja je primila članove počasnog Blajburškog voda u svom uredu na Pantovčaku. To do sada nismo imali prilike vidjeti. Eto, to se dogodilo jučer, pa i o tome govori između ostaloga naš prilog. Promjena vlasti je afirmirala još jednu pravdu, odnosno donijela još jednu promjenu, ispravila još jednu sramotnu grešku. Nije dakle bilo dosta da hrvatska politička ljevica 45 godina nije priznavala zločin za Blajburgu, nije bilo dosta da su skrivali činjenicu da su njihovi prethodnici napravili, pa ja mislim da je to najveći pokolj u hrvatskoj povijesti od kad postoji hrvatski narod, nego je sad kad su stigli na vlast drugi put donesena odluka da se ta komemoracija ukine. To je besramno, to je bez obzira na sve njihove argumente nešto što stvarno izaziva svaku kritiku, i napokon ova vlada je promijenila tu odluku i imat ćemo dolično ljudsku komemoraciju žrtava Blajburga. Nakon što je SDP temeljem sramotne odluke Borisa Šprema prije 5 godina ukinuo pokroviteljstvo nad Blajburškom komemoracijom, nova hrvatska vlast u potpunosti je ispravila monstruoznu pogrešku. Prvo je hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, čim je došla na Pantovčak, vratila na simboličnoj razini pokroviteljstvo, a sada je i Hrvatski državni sabor učinio svoje. Dva osjećaja. Čast što sam dio predsjedništva ovog saziva Hrvatskog sabora koje je vratilo komemoraciju, pokroviteljstvo Hrvatskog sabora na komemoraciju u Blajburgu, ali istovremeno i tuga, jer ne mogu vjerovati da u 21. stoljeću na tom predsjedništvu nije bila jednoglasna potpora, nego su potpredsjednici iz redove oporbe, gospođa Pusić i gospođa Opačić, bile protiv pokroviteljstva. Akademik Željko Reiner i nova parlamentarna većina ispunili su predizborno obećanje i vratili državno pokroviteljstvo nad Blajburškom komemoracijom u cijelosti, dok je predsjednica Grabar-Kitarović po prvi puta u demokratskoj Hrvatskoj u svome uredu jučer primila izaslanstvo počasnog Blajburškog voda, na čelu s predsjednikom Ilijom Abramovićem, koji je kao mladić od 20 godina teško ranjen preživio Blajburg 1945. godine. Mi se nismo maknuli iz komunizma i to je ta činjenica. Ovo su prvi koraci koji se čine nakon 25 godina hrvatske samostalnosti. Ovo su prvi potezi i prvo pomicanje i prvi razgovor i prve teme koje otvaramo o najmračnijoj strani moderne hrvatske povijesti. Zato to sve skupa ide mukotrpno, zato to sve skupa ide teško. Meni je drago da je predsjednica primila počasni Blajburški vod.
U izaslanstvu počasnog blajburškog voda na Pantovčaku bio je i glavni tajnik Bože Vukušić, kojem je ulazak u predsjedničke dvore bio zabranjen zadnjih 15 godina. S njim je bio i vice Vukojević, glasnogovornik počasnog blajburškog voda don Ante Kutleša, ali i Bruna Esih, predsjednica udruge Hrvatski križni put, koja će i ove godine biti izaslanica hrvatske predsjednice na Blajburgu. Trebamo odat počast žrtvama komunističkog režima, kako god nama neki lijepili etikete. Tomislav Karamarko, za razliku od nekih drugih političara, oduvijek je držao do Blajburga i sa hrvatskim žrtvama nikada ne kalkulira. I ove godine ide na komemoraciju sa čak 5 ministara, a društvo će mu praviti najpopularniji hrvatski političar, dr. Zlatko Hasanbegović. Osim gospodina Hasanbegovića, bit će još ministara iz hrvatske vlade, doći će i vrh Hrvatskog sabora. I to je jedna snažna poruka svima u Hrvatskoj, hrvatskom narodu, da se žrtve nisu zaboravile, da žrtve nisu bile uzaludne i da kažemo da nažalost zločinci za to nisu odgovarali. I dok Karamarko bez kompleksa na Blajburg ide na sam dan komemoracije da bude u svoj narod, Božo Petrov i Tihomir Orešković otišli su po skrivečki dan ranije. No i to je ipak bolje od odnosa Milanovićevih komunista prema Blajburgu. SDP-ovi Jugoslaveni već danima po društvenim mrežama vrlo ružno pišu o hrvatskim žrtvama. Najbrutalnije ruganje i veliku uvredu još prije godinu dana na Facebooku je iznio Milanovićev istomišljenik Mate Kapović iz takozvane Radničke fronte. Isprike na rječniku, al serem vam se na Blajburg. Iako je strašnu uvredu na račun hrvatskih žrtava izrekao još prije godinu dana, Kapović je i dalje profesor na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, gdje nikome nije palo na pamet postaviti pitanje njegove smjene. To su ta dvostruka mjerila. To pojačava okus verbalnog građanskog rata i ovo upozorenje koje je nedavno dala hrvatska predsjednica treba ozbiljno shvatiti. Mi smo na rubu incidenata. Najbolji odgovor Kapoviću možda je ipak u emisiji Markov trg dao Miroslav Ćiro Blažević. I ovaj idiot od profesora da mu jebem mater, da ne kažem drugačije, da mu jebem sve pokoljenje njegovo. Dobro, Ćiro, nemojte. Ma molim te, ja jako mi je žao. Zamisli ti da on kaže, pa dozvoli, moj otac je stradao na Blajburgu i on kaže, serem se na Blajburg. Serem ti, bolje da šutim. Oprostite, molim vas i molim poštovane gledalce da me oprostite, jer ćete dozvoliti da ja imam puno razloga da budem ogorčen. I mogu samo da mu poručim, sram te bilo sine, srami se. Ovo je samo srami se, kako te nije stid. Kako te nije stid. Užas jedan. To je ono što sam vam rekao. Oni se ne mogu transformirati. To je opasnost za Hrvatsku. Oni se ne mogu transformirati. Zamislite vi šta on kaže. Serem vam se na Blajburg. Jezivo. Ma ne, to je zastrašujuće. I on je profesor na fakultetu. Profesor na filozofskom, izvanredni profesor na Filozofskom fakultetu. Komu je dekan, pa je li ga smijenio odmah? Da, čini se da nije. Gospodine Hebrang, meni je eto uistinu žao, ja se ispričavam gledateljima na ovakvom završetku, ali činjenica je da to sve koincidira. Dakle, Šprem je započeo te podjele po nalogu Zorana Milanovića prije 5 godina, na koje je u konačnici predsjednica upozoravala zadnjih dana da su štetne. Znači, nije nitko ukinuo pokroviteljstvo nad komemoracijom. Neću sad reći u Jasenovcu, nego ću reći recimo onaj 22. lipnja, čini mi se, famozni, u Brezovici. Brezovic. Nitko nije ukinuo tako nešto, ali oni jesu ukinuli pokroviteljstvo nad komemoracijom u Blajburgu i na taj način su zapravo napravili uvod u onu politiku koju je Milanović otvoreno nazvao politika mi ili oni, koja dovodi do sukoba koji se događaju. Kako vi komentirate evo činjenicu da jedan, vi ste isto profesor na fakultetu, kako je moguće da netko ovako nešto napiše i eto ja sam namjerno, to je bilo prije godinu dana, prošlo je, dragi gledatelji, godinu dana, tip je još uvijek profesor na Filozofskom fakultetu,
Zamislite da netko, evo potpuno ću povući realnu paralelu, napiše za žrtve Hirošime, neki profesor na fakultetu u Japanu, neću sad upotrijebiti tu ružnu riječ, ali s vam se na Hirošime. Dakle, to je naravno nezamislivo u Japanu, nezamislivo je u svim drugim državama osim u Hrvatskoj. U Hrvatskoj je na sceni i zadnjih mjeseci i godina eskalira najdublja podjela. Ja tu podjelu ne zovem više podjela na sinove Ustaša i sinove Partizana. U današnjoj desnici ja uopće ne vidim nijednog sina Ustaša više. Nego zovem tu podjelu podjela na one koji su Hrvatsku prihvatili kao državu i one koju nikako ne mogu prihvatiti i ne mogu se pomiriti sa njim. Kad kaže Kapović ovakvu jednu stvar, on govori najviše o sebi. I ovo što mu je Čiro rekao, Čiro je temperamentan. Ali to što je Čirin otac stradao, stradalo je stotine tisuća drugih otaca. I on, taj Kapović, sa ovakvom rečenicom pokazuje prvo da je nečovjek, jer to prema pokojniku ne možete tako reći, pa da vam je 100 puta ideološki i politički suprotan. A drugo, pokazuje tu duboku podjelu hrvatskom narodu koja mene sve više zabrinjava i dok je te podjele Hrvatska ne može ići napred. Zato pozdravljam zadnji nastup naše predsjednice, koja je, kao što ste vi rekli, poslije predsjednika Tuđmana, nakon 15 godina, tri predsjednika kojima je Hrvatska bila sredstvo da vladaju, a ne cilj, tri mandata, dva predsjednika, Mesića i Josipovića, ona je prva koja je nakon predsjednika Tuđmana spomenula značaj komunističkih zločina. I dobro je rekla, ti komunistički zločini su odijeljeni od antifašizma. Antifašizam je sasvim nešto drugo. Taj komunistički antifašizam se pretvorio nakon završetka Drugog svjetskog rata u najgori fašizam. I zato ja volim reći da je Hrvatska prošla kroz tri fašizma. Jednoga smo osudili i osuđujemo ga. Drugi fašizam je komunistički fašizam koji nije imao kukasti križ nego crvenu petokraku. To je komunistički fašizam koji je pobio stotine tisuća ljudi bez suda. Nakon završetka Drugog svjetskog rata to je najveći zločin mirnodopski u povijesti Europe. Imali smo i treći fašizam, to je srpsko-crnogorska agresija, opet pod crvenom zvijezdom petokrakom, u kojem je cilj bio istrebljenje Hrvata s područja koje je trebalo osvojiti do linije Virovitica-Karlovac-Karlobag. I mi imamo u našem stožeru saniteta, a ja sam u knjizi objavio, evidentne podatke koji to dokazuju. Taj fašizam u srpsko-crnogorskoj agresiji imao sve elemente fašizma, jer je išao genocidno na jedan narod. Dakle, oni su do te linije istrebili Hrvate. Kad smo u Oluji ušli u to područje i oslobodili ga, nije bilo ni jednog Hrvata na njemu. Oni su to činili ubijajući civile, tako da je 8000 ubijenih civila hrvatskih, 50% su žene i djeca. Taj podatak ne može proći cenzuru ovih velikih medija. 50% žene i djeca od ubijenih civila nemate ni u jednom ratu. Dakle, zašto je to tako? Jer su civili bili cilj. Nije bio cilj vojni objekt, pa civil slučajna žrtva. To je sve ta, nazovimo ju lijeva Hrvatska, koja se nikako ne može odreći svoje Jugoslavije, sad to zovu regijom, ili neki koji ne znaju hrvatski zovu to regionom. I dok oni tu Hrvatsku ne prihvate, mira biti neće. Predsjednik Tuđman je upozoravao profesore Hebrang, vi ste bili jedan od njegovih najbližih suradnika cijelo vrijeme, upozoravao je na postojanje, mislim da je on govorio o 25% onih koji nikada neće prihvatiti Hrvatsku. I sad kad predsjednica govori o potrebi zajedništva, ona govori o zajedništvu, pretpostavljam, barem bi se to trebalo podrazumijevati, Hrvata. Ali što je sa 25% tih koji su protivnici Hrvatske države? Kako postići zajedništvo s nekim ko bi te sutra ubio na cesti da smije? Sa njima zajedništvo nećemo postići nikad. To je sad je to već potpuno jasno. Pogotovo ovih posljednjih mjeseci, sve ovo što se zbiva i ova optužba Hrvatske da je fašistička ide upravo iz tih redova. Ne zato jer oni misle da ima bilo kakvog još fašizma u Hrvatskoj, nego zato jer žele Hrvatsku oblatiti pred drugim zemljama u međunarodnoj politici. Dakle, s njima sigurno neće biti i tu se zapravo slažem sa Milanovićem, ili mi ili oni, to je nažalost naša svakodnevnica. Zato ja mislim da moramo gledati u budućnost i toj našoj mladeži koja apsolutno nema nikakvu informaciju o drugom i trećem fašizmu, dakle komunističkom i srpsko-crnogorskom agresoru. Da mi moramo njima dokazati, ne
politikanstvom, nego činjenicama, da su to bila još dva fašizma, od kojih je ovaj drugi komunistički imao više žrtava nego onaj pravi fašizam. To možemo dokazati samo tako da njihove zločine otkrijemo. Glavni cilj njihovog zataškavanja Blajburga i svega ovoga je da se ne otkopaju jame. 940 jama u Hrvatskoj je neotkopano prema policijskim izvidima. Naravno, treba ih sve prokontrolirati prije. 140 jama u kojima su Hrvati u Sloveniji neotkopana. Hrvatska je jedina zemlja gdje sa strahom zakopate lopatu, jer na 940 mjesta postoji velika šansa i opasnost da će zakopati u ljudsku kost, ljudsku lubanju. Dakle, oni kriju kao zmija noge te zločine i bore se da se istina zataška. Na nama, koji znamo nešto o tome i koji smo žrtve svega toga, mi ili naši roditelji, dakle indirektno i mi, je da ne dozvolimo taj zaborav. I zato bi ja dodao još na predsjednicinu izjavu još samo to, da taj komunistički fašizam moramo razotkriti. I to je lijek za buduće generacije i za budućnost Hrvatske. Interesantno, čuli smo evo i Dujmovića u prilogu, komunisti nisu priznavali Blajburg, bake i djedovi su onako nevoljko pričali o tim događajima, šaptali. Onako šaptali na večer. I zapravo, je li nastavak toga ta njihova zabrana pokroviteljstva, ukinuće pokroviteljstva, a i ova informacija koju nam je rekao Tepeš, a to je da je Vesna Pusić i Milanka Opačić da su bile protiv povratka pokroviteljstva nad Blajburgom. Pazite, znači živimo u 2016. godini, ta Vesna Pusić u ostalom očekuje potporu Hrvatske kod njene kandidature u UN, a protiv je komemoriranja hrvatskih žrtava na Blajburgu. Dobro da je to rekao gospodin Tepeš, jer to nismo baš pročitali u ovim glavnim medijima koji pokrivaju cijelu državu, pogotovo ne za Vesnu Pusić, koja sad treba Hrvatsku predstavljati u Ujedinjenim narodima. Takva osoba koja na ovaj način vodi politiku negacije jednog herojskog dijela naše prošlosti ne može predstavljati Hrvatsku. Što je herojsko u svemu tome? Herojsko u tome da su ti ljudi izginuli bez suda. Ti ljudi su izginuli metkom u potiljak. Bio sam na ekshumacijama u Maclju, sam sam vodio ekshumacije tu na sjeveru Zagreba u Gračanima. Stravično je, svaka lubanja ima rupu na potiljku. Drugovi partizani nisu imali očito hrabrosti žrtvi gledati u oči, pa su ih ubijali od ostraga. A kad sam bio sa fra Brglezom, to je župnik općine Đurmanec, bivši, koji je najzaslužniji da smo pokopali onih 1162 posmrtna ostatka u selu Fruki, u zavjetnoj crkvi blizu Đurmanca u selu Fruki. Dakle, kad sam s njim bio u tim brdima u toj Maceljskoj gori i kad mi je pokazivao po čemu se zna gdje su posmrtni ostaci, kad se vidi uleknuti dio zemlje i trava je drukčije boje jer ima puno organskog materijala raspadnutog. Takvih je 130 neotkopanih lokaliteta još na Maclju, dakle tu na pola sata vožnje od Zagreba. Onda smo vam sreli jednu bakicu koja je brala gljive i onda je rekao fra Brglez, recite doktoru Bačiću koji je bio sa mnom i doktoru Hebrangu, bili smo saborski zastupnici, našim zastupnicima, čega se vi sjećate kao djevojčica? Veli, sjećam se da je moja mama pitala jednog druga, kako to da puca u brdu, a rat je završio? A on je rekao, babo, imaš pravo, neće više pucati. Od tog dana imaju razmrskane lubanje udarce, jer su shvatili da pucnjevi mogu uznemiriti okolno stanovništvo. Toliko bezdušnosti. Vidjeli smo, samo da kažem, ta nit koja se provlači, te bezdušnosti, nedavno sam imao prilike u vašoj emisiji slušati kad ste puštali onu scenu iz Ministarstva branitelja dok je Predrag Matić bio tamo ministar. Sjedio sam danas sa ministrom Medvedom za tim stolom pa sam se sjetio s kakvim podsmijehom su govorili o blajburškim žrtvama, o tim pokojnicima. Tu vidite tu nit amoralnosti, bezčutnosti, ikakve bezčutnosti, a sve u cilju opravdanja svoje ideologije, svojih predaka, svog svjetonazora. I ono na čemu treba inzistirati, to je što hitnije obnoviti iskopavanja tih skrivenih grobišta, što hitnije uspostaviti sa Slovenijom, u kojoj se također to radi ispod radara, jer i njihova vlada
istog je porijekla kao i većina ovih naših vlada što je bila. Ispod radara javnosti se otkopavaju te jame i čim se naiđe na nekakvo nalazište posmrtnih ostataka, onda se zabranjuje. Ista je situacija koju u Hrvatskoj, nama su dva put zabranjivali, prvi puta Račan, sada Zoran Milanović, su ubili ta istraživanja. Blajburg... Hoće li ona biti sad nastavljena? Šta ste razgovarali sa Medvedom? Ja se žestoko trudim i ministar Medved je apsolutno za to. Imamo ljude iz ovog ureda kojeg sam navodio koji su tome vični i sad se upravo radi na organizaciji nastavka tih iskapanja. Inače, samo o Blajburgu, još samo jednu rečenicu. Zašto je njima Blajburg takav trn u oku? Jer je tamo počeo zločin Josipa Broza Tita. Kada su ti ljudi na Blajburgu, u kojem je sigurno bilo i razoružanih hrvatskih vojnika i razoružanih ustaša, još više razoružanih domobrana. Ali većina mase su bili civili, žene i djeca. Sjetite se onih pletenica u Barbarinom rovu, svećenika i tako dalje. Kada je Tito dao nalog da ih se počne ubijati, po tome je Blajburg njima sinonim, nama sinonim Tite ubojica, a njima sinonim zaštite tog Josipa Broza Tita. Nažalost, vreme ne radi za njih nego za nas, jer činjenice sve više izviru na površinu. Prije 3 godine je srbijanski istražitelj Pero Simić u knjizi koja se zove Tito fenomen stoljeća, nakon što je puno arhiva pročeprkao, dao svjedočanstvo o Blajburgu. Dakle, on je naveo rečenicu koju mu je autentični svjedok, drugi čovjek OZNA u to vreme iza Rankovića, ispričao kako je dobio od Josipa Broza zadatak idi pobiti, prenesi tu zapovjed našim armijama. Dakle, mi imamo i pisani dokument autentičan po kojem se vidi da je Josip Broz doista ono za što ga je konačno i engleska politika proglasila prije nekoliko mjeseci. Dakle, u engleskom časopisu je proglašen 13. ubojicom u svijetu sa 570.000 ubijenih političkih protivnika. I to je istina o tom događaju. Nadovezat ću se još na ovo, ali na telefonskoj liniji u Blajburgu imamo don Antu Kutlešu, glasnogovornika počasnog blajburškog voda. Don Ante, dobra vam večer, hvaljen Isus i Marija. Dobro večer i vama i vašim gostima. Evo, iako sam daleko, ali nisam bio upoznat ko su vaši sugovornici, ali upravo čujem po glasu, prepoznaje da je to profesor Hebrang. Pa i njega pozdravljam i sve vaše gledatelje. Don Ante, evo javljate se iz Blajburga. Sutra je tamo 71. obljetnica velike tragedije. Još jedna velika komemoracija na kojoj će doći na tisuće i tisuće Hrvata iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i iseljeništva. Recite nam, evo možda u startu, sve ok, pripreme teku u redu, jeste imali kakav sastanak počasnog blajburškog voda već danas? Danas smo imali samo nešto onako, na brzinu koordinativno, ali upravo evo vratio se s polja. I upravo smo ispratili, dakle, našeg premijera, gospodina Oreškovića, koji se zabavio u vrlo lijepom razgovoru i obišao, dakle, spomen područje, kako spomenik, gdje je položio, dakle, postavio svijeću u čast svim poginulima i, naravno, kao kršćanin i vjernik pomolio se. Onda smo ga informirali o planu izgradnje dovršetka planiranog groblja, također i izgradnji kapelice. Osobito obraćena pažnja na poruku oltara kojeg je izgradio Kuzma Kovačić. To je oltar koji je sad, dakle, podnožju ima 3 kamena koji su vezani i ta 3 kamena simboliziraju, dakle, hrvatski narod u Hrvatskoj, drugi dio hrvatski narod Bosne i Hercegovine i 3. kamen sve Hrvate diljem svijeta. A gore dolazi oltarnik i oltarna ploča ili žrtvenik koji povezuje, dakle, sve Hrvate diljem svijeta. Eto,
Dakle, to je oltar koji povezuje i koji nudi, dakle, samo mir i želi i traži istinu i o Blajburgu i o žrtvama hrvatskoga naroda. Donante. Evo, to bi vam bilo ukratko. Ja. Donante, recite, danas je bio tamo, moramo biti lijepo korektni i objektivni, i gospodin Božo Petrov, čelnik Mosta. Ja sam samo čuo, ali ga vidio nisam i... Ne znam, nema nikakovih daljih informacija. A vi ste jučer... Priopćeno mi je da je bio jutro, snijde jutarnjim satima. Recite mi, bili ste jučer kod hrvatske predsjednice, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. To je prvi puta šef hrvatske države, u ovom slučaju šefica, primi počasni blajburški vod. Vi ste bili tamo sa izaslanstvom... primila je, dakle, sve vas na čelu sa Ilijom Abramovićem, gospodinom koji, evo, je u 91. godini života, a koji je kao 20-godišnjak teško ranjen proživio Blajburg. Kako je gospodin Abramović, kakvi su njegovi dojmovi, razgovarali ste s njime, s obzirom da ga, eto, nakon toliko godina doživio je da ga u hrvatskoj državi primi hrvatska predsjednica, a kao 20-godišnji hrvatski vojnik bio je kao ranjenik proživio Blajburg. Pa nama je bilo drago i mi smo se rado odazvali, dakle, tom prijemu. Ona nas je vrlo ljubazno i primila, srdačno, dakle, pozdravila vrlo lijepim i ugodnim riječima, želeći doista, dakle, dostojanstveno odvijanje komemoracije i odavanja počasti svim žrtvama. Zatim sam ja također našoj predsjednici zahvalio u ime, dakle, svih sudionika toga susreta, odnosno počasnog blajburškog voda, dakle, izražavajući zahvalnost njoj kao predsjednici koja je prošle godine bila pokroviteljica, također da i ove godine šalje svoju izaslanicu, gospođu Brunu Esih. I naravno zahvalili smo i tekako Hrvatskom saboru da je Hrvatski sabor ponovo preuzeo pokroviteljstvo nad komemoracijom u Blajburgu. I naravno da je to jako pozitivno i da je to da smo mi oduševljeni da predsjednica Republike Hrvatske prima, dakle, i članove počasnog blajburškog voda. Recite mi, Donante, nešto zanimljivo sam vidio, mislim, na Facebooku predsjednice, nešto ste sugerirali, pa je nešto napisano, nešto budućnost, prošlost, o čemu je riječ? Da, pa znate da danas svi ne odnosi se na predsjednicu, nego mnogi govore o budućnosti, okrenuti se budućnosti i tako dalje. Međutim, ja sam iznio citat. Nakon što je predsjednica nama uputila svoju riječ, dakle, pozivajući na dostojanstvo, vrijednost i tako dalje, jeli, onda sam prisjetio se riječi poznatog, dakle, njemačkog protestantskog teologa Dietricha Bonhoeffera, kojega su također, dakle, nacisti likvidirali. Jeli. Onda sam ja citirao i rekao, poštovanje pred prošlošću i odgovornost pred budućnošću daju životu pravi smjer. Dakle, mislim da je on jako dobro pogodio misao. Dakle, ne možemo mi govoriti o budućnosti, a da ne poštujemo svoju prošlost, kakova god ona bila. Pa i ta prošlost zahtijeva istinu. Kako god ona bila, ali istina se ne smije nikako mimoići. Dakle, mi, eto, to je ono što mi tražimo. Donante, eto, možda je prikladno posve sa tim riječima, sa tim citatom završiti ovo vaše javljanje. Ja vam od srca zahvaljujem što ste unatoč silnim obvezama pronašli vremena za javljanje u Bujicu i vidimo se sutra na Blajburškom polju. Doviđenja. Hvala lijepa, dobrodošli i pozdrav svim gledateljima i dobrodošli. Pomozite nam i u molitvi i dobrim željama za jedinstvo i dobru komemoraciju prisjećanja svih žrtava hrvatskog naroda. Hvala lijepo i pozdrav. Hvala vama, Bog. Profesore. Mogu jedan mali komentar? Apsolutno, zato ste ovdje. Donante je rekao jednu lijepu misao, vezu između prošlosti i budućnosti.
I Sveti Otac Papa nam je rekao, vi nemate pravo zaboraviti vašu prošlost. To je velika rečenica, jer iza naše prošlosti stoje stotine tisuća mrtvih koji zaslužuju istinu. Ali nama je tu istinu i Vijeće Europe reklo u rezoluciji 1841. To je rezolucija 2006. donijeta o komunističkim zločinima. I ja tu rečenicu neprestano ponavljam i ako ju ne zapamtimo i ne provedemo u djelo, nema nam budućnosti. A ona glasi, nema pomirbe bez istine. Dakle, istina je otkopati sve te tajne jame, dokazati kakav je zločin počinjen i taj zločin osuditi kao što smo osudili i sve druge zločine i onda tek možemo ići u pomirbu. Ja ne želim biti cjepiglaka i ne želim sad doljevati ulje na vatru raznih sukoba koje evidentno postoje unutar vlade, ali moram vas pitati radi gledatelja, ja ne smijem ljude razočarati, moramo biti glas naroda. Profesore, vidjeli smo i u uvodnom prilogu vas sa gospodinom Karamarkom na jednoj od zadnjih komemoracija. Gospodin Karamarko tamo ide bez ikakvog kompleksa. Vi idete isto tako bez ikakvog kompleksa. Zašto onda ovi, recimo danas, što su išli, ok, ne ulazim sad, možda gospodin premijer ima obveza, ali Petrov išao nekako poskrivečki. Vidite da ni Don Ante ne zna je li bio, nije bio, kažu da je bio. U redu, ali čemu to tako poskrivečki? Zašto ne idu sa svojim narodom? Na izborima traže glasove svog naroda, a onda na komemoracije bilo gdje idu poskrivečki. Evo, vi ne idete poskrivečki. Je li to samo zato što je vaš otac žrtva komunizma? Je li to zato što je i u krajnjoj liniji Karamarkov otac pripadnik križnog puta, pa tu ima i te osobne note? Ili je naprosto posve normalno da u 21. stoljeću bez ikakvog straha, bez ikakvog okolišanja se ide na komemoracije gdje će biti jako puno mladih ljudi, puno više nego na nekim drugim komemoracijama drugog nekog ideološkog predznaka? Pa oni koji idu skrivečki na Blajburg, koji idu skrivečki na Macelj, ja mislim da je glavni razlog njihovog skrivanja strah da ih se ne poistovjeti sa tom hrvatskom desnicom. Jer je hrvatska desnica toliko kriminalizirana i toliko lažno optužena u 90% naših medija, da mnogi zaziru se tamo pojaviti. Znate, imate ljudi koji vas zaobilaze, jer o vama ste pročitali sve najgore u tim glavnim medijima na državnoj razini i jednostavno neće biti dio toga. Ta kriminalizacija svega što je hrvatsko, svega što je nacionalno, to poniženje koje mi doživljavamo svakodnevno, to je bezgranično i to odbija mnoge ljude. One koji nisu dovoljno hrabri, oni koji nisu dovoljno emotivno vezani za tu našu Hrvatsku i oni se jednostavno skrivaju. To je za mene kukavički. Eto, na primjer, spomenuo sam i Karamarka. Zadnjih dana proživljava osobne napade, napade na familiju. U krajnjoj liniji ni vama to nije strano i vi ste to doživljavali od sličnih medijskih aktera. A sve samo zbog toga jer je čvrsto stao iza Zlatka Hasanbegovića, najpopularnijeg ministra u hrvatskoj vladi, s kojim će sutra biti na Blajburgu i ajmo sad mi biti otvoreni. Pa Karamarka su mogli napasti prije godinu dana, napali su ga baš sada, zato jer ne da Hasanbegovića. Ta protuhrvatska ljevica, jer bilo je i prohrvatske ljevice, i o tome ćemo nakon. O tome možemo govoriti, dakle, ta protuhrvatska ljevica, to je najblaži naziv za njih koja mogu upotrijebiti, planira svoje napade na sve što je hrvatsko. To nije spontano. Protiv gospodina Karamarka siguran sam da su u planu i sljedeći napadi, čim se ovaj slegne, doći će sljedeći, pa sljedeći, pa sljedeći, jer se mora srušiti vlada koja je u narodu na neki način desničarska, dakle prohrvatska, što je u Hrvatskoj otprilike sinonim. Karamarka su optužili za sukob interesa za razdoblje kad uopće nije bio dužnosnik. A sukob interesa se odnosi isključivo na dužnosnike. Ali to vam neće niko reći u tim medijima koji prenose te izmišljene napade. Imate, gospodin Karamarko je baš, kada govorimo o ovoj slici sa Blajburga, te godine on govorio u ime vlade, bio je ministar policije, ja sam govorio u ime Sabora, bio sam predsjednik kluba zastupnika. Mi smo izašli pred te ljude i osjetili smo jednu ljubav, jedno strujanje zadovoljstva što govori predstavnik Hrvatskog sabora i predstavnik Hrvatske vlade. Odmah nakon toga i on i ja smo doživjeli takve laži o sebi u medijima, takve insinuacije. Jednostavno vas hoću upozoriti, pazi, nemoj više to raditi jer mi imamo još pripremljeno za tebe.
Taj specijalni rat koji se vodi protiv svega što je hrvatsko, treba razbijati otkrivanjem istine, treba razbijati hrabrošću, tipičan primjer je ministar Hasanbegović, treba i gospodinu Karamarku i njegovim suradnicima reći što te više napadaju, to ti je dokaz da si u pravu. I to neka ti bude stimulan za još veću borbu za hrvatski identitet, za hrvatska prava, za hrvatsku slobodu, hrvatsku budućnost. I ja vjerujem da kada izađemo sa istinom, a moramo izaći, da će naši udžbenici drugačije izgledati, da će naši znanstvenici imati konkretne dokaze da zaključe taj dio hrvatske povijesti i da će onda ova većina koja je apsolutno, kao što je rekao predsjednik Tuđman, 3/4 Hrvata voli svoju Hrvatsku, ali su toliko dezinformirani i toliko uplašeni da se to uopće ne usude pokazati. Ajmo sad vidjeti jedan primjer. Ja ću samo prenijeti ono što je na svom portalu objavio Večernji list, bez ikakvog komentara. Unaprijed, naravno, osuđujemo scenu koju ćete vidjeti. Međutim, prenijet ćemo je kao jednu činjenicu. Onda ću pitati nešto profesora Hebranga. Sada ćemo, dragi gledatelji, vidjeti kako u demokratskoj Italiji, točnije u Kataniji, u crkvi Santa Caterine, 28. travnja ove godine, a i u puno drugih crkava se to događalo, Talijani služe mise za njihovog duča Benita Mussolinija. Dajte mi sad recite, profesore Hebrang, hoće li sad, recimo, nakon ovog, a to se događa svake godine u Italiji, u mnogo crkava, nikad nisam nigdje pročitao da je, recimo, došao neki ambasador ili ambasadorica u Rimu i da su optužili zbog ovih scena Italiju kao fašističku državu. Eto, Hrvatskoj se to događa. Nema ovakvog pozdravljanja u našim crkvama. Ima služenja misa za pokojnike, pa i za Tita, i za dr. Antu Pavelića. Međutim, ovo mi je jako zanimljivo. Kako bi sad bilo, recimo, da dođe naš veleposlanik u Rimu, a mi imamo za to razloga, zato jer je Mussolini i bio pretendent na neke naše teritorije. Kako bi bilo sad da naš veleposlanik kaže njima vi ste fašistička država? Oni bi nam se vjerojatno smijali. Ili, recimo, kada navijači Lazija 20 minuta na jednoj utakmici viču viva duče, viva duče, nitko zbog toga Lazio ne bi izbacio, recimo, iz bilo kojeg nogometnog natjecaja, a kod nas se izbacuje, evo, Šimunića sa prvenstva i tako dalje i tako dalje. Ma, odgovor je vrlo jednostavan. To se u Italiji ne može dogoditi jer u Italiji sve opcije vole Italiju. Sve političke opcije, sve ideološke opcije, za sve njih je Italija okvir njihovog postojanja. Kao što je obitelj okvir za pojedinca, tako je država okvir za opstanak naroda. U Hrvatskoj, nažalost, toga nema. U Hrvatskoj kriminalizira, ne ove pozdrave, jer to se slažemo da u Hrvatskoj sigurno ne bi prošlo, ali govoriti objektivno i o razdoblju fašizma, pa to bi bilo nešto najnormalnije. Pa mi znamo da nezavisna hrvatska država nije nastala kao fašistička država. Ona je nastala kao izraz, što je rekao i predsjednik Tuđman na prvom saboru naših HDZ-a, kao izraz hrvatske, težnje hrvatskog naroda za svojom državom. Kasnije je režim skrenuo u takvu koaliciju koju danas apsolutno osuđujemo i nažalost je tako završilo. Ali treba isto tako reći da je u tom razdoblju i na ljevici bilo ekstremno hrvatski nastrojeni komunista i da je komunistički zločin počeo ne protiv ustaša, domobrana, razvojačenih i njihovih obitelji. Komunistički zločin je počeo protiv svojih vlastitih komunista koji su bili hrvatski orijentirani. Evo, vaš otac je bio, uvijek se vraćamo na tu temu, meni malo i neugodno, ili ispadne da vas mrcvarim uvijek u emisiji oko toga, ali i bio je ove godine najveći do sad prosvjed, među najvećima protiv imena zločinca maršala Tita u Zagrebu.
Pa zamislite vi paradoks da Andrija Hebrang, vaš otac, ima ulicu koja ulazi u trg tipa koji ga je dao likvidirati. Pa to mislim, to kad objašnjavaš nekim stranim novinarima, ja sam razgovarao nedavno s jednim kolegom iz Austrije koji je eto došao raditi reportažu o Hrvatskoj, ali na jedan malo drukčiji način nego što ovi nekulturnjaci plaćaju po svijetu. I sad, ja kad sam mu to rekao, on nije mogao vjerovati da je to istina. Opet ponavljam, to je moguće samo u Hrvatskoj, jer takav jedan zločinac za kojeg je danas jasno da spada eto u desetak najvećih ubojica, da ima najljepši trg u gradu Zagrebu, zapravo govori o nama samima. Mi smo krivi za to. Ako mi biramo u tom gradu upravu koja 25 godina drži taj trg, onda smo mi krivi za to. Onda se moramo pitati šta se s nama događa. Zašto je Josip Broz likvidirao mog oca? Ko malo tu povijest prati, to naravno neće naši učenici moći pročitati u svojim udžbenicima. U Topuskom 1944. Održan treće zasjedanje Zavnoha. Zavnoh je bio tada, to je bilo tijelo koje je zamijenilo i sabor i vladu u ratno vrijeme. I u našem ustavu, u preambuli našeg ustava, nema riječi antifašizam. Ko sad ne vjeruje ovo što sam rekao, nek si pogleda u Google Ustav Republike Hrvatske, nek si pročita. Nemojte samo o floskulama da vas ne bi napali. Da me ne bi napali, da. Ali ima riječ Zavnoh. Znao je predsjednik Tuđman zašto je to metnuo. Jer je to taj dio ljevice Hrvatske koji nije govorio nikad u Jugoslaviji. Samo isključivo o Hrvatskoj. Konačno ono Zavnoh znači Hrvatska, nije Zavnoj, nego Zavnoh. Na tom trećem zasjedanju je izabrano predsjedništvo u kojem je bio i moj otac. U tom predsjedništvu je bio jedan broj komunista tadašnjih, članova partije. Bio je velik broj pripadnika HSS-a. I u tom predsjedništvu Zavnoha bio je jedan svećenik, monsignor Rittig, poznato ime katoličkog svećenika. Dakle, to je bila jedna zajednica različitih političkih pogleda koja je htjela stvoriti Hrvatsku na svoj lijevi način. Zašto? Jer su htjeli da Hrvatska završi na strani pobjednika. Naslučivalo se već 44. ko će to biti. I silom su htjeli, evo ja ću pročitati rečenicu koju moj otac izrekao u Topuskom na tom zasjedanju. U svom govoru, dakle to je moto rečenica, citiram, Hrvatska ima pravo da sama upravlja sobom, da ima svoj sabor koji će biti vrhovno zakonodavno tijelo i nositelj suvereniteta i svoju narodnu vladu. I sljedeća rečenica, Hrvatska mora biti u koaliciji koja će pobijediti u ratu. Dakle, Hrvatska je bila njihov cilj. A ne Jugoslavija. A ne Jugoslavija. Danas to kriju komunisti ko zmija noge. Što se naravno dogodilo? 2 mjeseca nakon izrečene rečenice, moj otac smijenjen sa svih dužnosti u vrhu Centralnog komiteta Saveza tadašnjih komunista Hrvatske i prebačen je u sektor privrede, gospodarstva, da ga se politički neutralizira i naravno kratko vrijeme nakon toga je ubijen. Znači, mi imamo prvi zločin komunista je protiv samih sebe. Ja bih rekao da ima još jedan predzločin njihov, a to je pakt Stalin-Ribbentrop, dakle ministar vanjskih poslova Hitlera, koji je na početku Drugog svjetskog rata 1939. su potpisali sporazum. Komunisti. Dva Stalin, totalitarizma već tada su bili zajedno. Zajedno su potpisali i ti komunisti su definitivno sa nacizmom krenuli ruku pod ruku u Drugi svjetski rat i zajednički napravili pokolj u Poljskoj i još nizu zemalja. Da nije Hitler napao Moskvu, taj pakt se vjerojatno nikad ne bi raskinuo. Jer su i komunistička i nacistička ideologija jednake ideologije. Mislite da onda ne bi bilo ni ustanaka ovdje? Vjerojatno ne. Teško je reći sada, ali sve činjenice govore tome u prilog. Ustanak je insceniran onog trenutka kada je Hitler napao Rusiju i kada je taj pakt zapravo raskinut. Moramo sad na reklame, profesore. Ne želim biti nepristojan. Morate zaraditi. Evo, moramo od nečeg živjeti. Idemo na reklame. Odbio se srušiti. Sport.
Spomen na zajedništvo u prošlosti i simbol zajedništva u budućnosti. Vukovar za Hrvatsku, Hrvatska za Vukovar. Sudjelujte u izgradnji simbola hrvatskog zajedništva. Eto nas natrag u studiju Bujice, emisija se bliži kraju, gost je profesor Andrija Hebrang. Gospodine profesore, neću čestitati nikome u gledatelju, ali gledaju Bujicu i Udbaši. A danas je njihov dan. Naime, 13. svibnja se u bivšoj Jugoslaviji do 79. godine obilježava i kasnije kao svojevrsni dan Udbe. Tito je tada u Oplencu i Belim dvorima primao sve sekretare unutrašnjih poslova i šefove svih republičkih i savezne Udbe. S obzirom da Udbaša još imaju Hrvatsko i da gledaju i moju emisiju, evo, ja im čestitam njihov dan, pa kako god to ovo netko shvatio. Vama nije smiješno, ali vam je Udba ubila oca. Da, ja im želim da im se zagrsne šampanjac koji piju danas. Mislite da piju šampanjac? Sigurno piju, ali već sad je malo goro koliko s tog šampanjca, jer ima jedan proces u Njemačkoj koji će, nadam se, početi. Koji će završiti, istinom. Da. Da, koji će. Recite mi, profesore, kada su ukidali ovaj ured o kojem i danas smo govorili, kada su radili probleme u Vukojevićevoj komisiji, to su zapravo radili smišljeno. Apsolutno. Neki dan je rekao gospodin Vice Vukojević jednu strašnu rečenicu. Kad su ga pitali za tu komisiju koju smo osnovali tamo 1991. još da istražuje ta skrivena grobišta, pa je rekao, skoro godinu dana sam čekao da vlada da mišljenje na zakon da može s njim ići pred sabor. Čija vlada? Naša. Ja sam predložio zakon puno godina kasnije za ured koji će voditi poslove otkopavanja. Meni je trebalo 3 pune godine da od prijedloga zakona kojeg sam napisao prođem u saboru. Također je bila naša vlada. Što hoću reći? U vrh svih stranaka uvukli su se oni kojima je jedini cilj bavljenja dalje politikom je bio zaštita udbaških zločina i uloga je Udba u tome. Nažalost, nije bilo ni jedne vlade, a do vrhu nije bilo takvih inicijativa. Tako da su se i u vrijeme te komisije i u vrijeme našeg ureda sva otkopavanja vršila pod velikim pritiskom, sa velikim problemima, ja bih rekao uvjetno sa balvanima koje su bacali pred nas. Komisija Vice Vukojevića je iskopala 1162 posmrtna ostatka koje su stavili u vreće na odjel sudske medicine u Zagrebu. 12 godina su te kosti stajale u tim crnim vrećama. I da se nije grupa entuzijasta, grupa koja je danas okupljena u udruzi Macelj 45, pobrinula da ih dostojanstveno pokopa u selu Fruki pod dnom Macelja, oni bi danas vjerojatno tamo stajali. Naš problem je što su kočničari u svim strankama i u vrhovima sve vlade. I to je problem koji moramo apsolutno riješiti. Je li ipak ovdje promjena s obzirom da je Karamarko i zapravo na onaj način lovio Boljkovca, da se zalagao za upravo razrješenje ovih stvari, je li sad sazrelo vrijeme da se mnoge stvari riješe? Vidimo i po političkoj volji, pa i premijera koji, iako eto danas, mogao je možda i sutra, ali možda čovjek ima obveze, išao je danas, da. Petrov je išao po Skrivečki, predsjednica je primila počasni bajbuški vod, Karamarko ide sutra tamo sa Hasanbegovićem. Ide na bolje, ali nemojte zaboraviti, Karamarko se trudio da Boljkovca strpa gdje mu je mjesto, ali ga je sud onda oslobodio. Da. Dakle, interesantno, znate što ću vas pitati? Imali smo danas još jedno javljanje predviđeno, nismo stigli. Evo, za kraj možda, čisto da moji prijatelji ne misle da sam zaboravio. Ja, radit ćemo emisiju sljedeći tjedan u tome. Kad govorimo o hrvatskim sudovima, Zdravko Majerović osudio je na temelju laži državnog odvjetnika Silvija Sušeca i njegove ekipe hrvatskog junaka Tomislava Merčepa na 5,5 godina zatvora. Mrcvarili su ga 4 godine na sudu teško bolesnog i življavali su se nad njim. Šta je on trebao na Pakracu ili u Gospiću ili negdje drugdje u Vukovaru dijeliti cvijeće možda? Malo mi je nezgodno govoriti, sam bio svjedok i svjedočio naravno u prilog gospodina Merčepa, budući da sam tijekom rata se s njim nalazio i nalazili smo se i u Ministarstvu unutarnjih poslova na bojišnici gdje on kao pomoćnik ministra službeno morao boraviti.
Dakle, pitanje je bilo da li je on zapovjedao bilo kojoj jedinici. Nikada. Tomislav Merčep nije bio zapovjednik nijedne jedinice. On je bio pomoćnik ministra unutarnjih poslova. I nikako ne može biti indirektno, niti direktno odgovoran za bilo koje počinjene zločine. Ali je trn u oku mnogima, jer bez Tomislava Merčepa mnogi dijelovi Hrvatske ne bi bili oslobođeni. Imamo još jedan tužan primjer, to je gospodin Glavaš, koji je u obrani istočne Slavonije imao ogroman doprinos i ja bih rekao nezamjenjiv u tom početku, koji isto tako završio sa optužbama. Znam da nije kriv jer sam bio kraj 91. proveo u Slavoniji, u Osijeku. Tamo nisam imao prilike svjedočiti. Dakle, što hoću reći? Za 8000 ubijenih hrvatskih civila nitko nije osuđen. Za 14 srušenih hrvatskih bolnica od strane srpske artiljerije nijedna optužnica nije podignuta. A to je najveći zločin. A naši se junaci sude na temelju lažnih svjedočenja, na temelju inkriminacija, na temelju izmišljotina. Evo, puno posla je pred nama. Gospodine Hebrang, hvala vam lijepa. Volio bih da smo na drukčiji način završili emisiju, ali eto, teme su tužne. Biće možda i nekih vedrijih tema o kojima ćete govoriti u Bujici. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala i vama na poziv. Ja ću samo reći da se nadam da gospodin Tomislav Merčep neće umriti u hrvatskom zatvoru kao što je umro njegov prijatelj Đuro Brodarac. To je sramota. Sramota je da je i Vlado Milanković iza rešetaka. I interesantno je da to takozvano pravosuđe, takozvano hrvatsko pravosuđe, uvijek radi nekakve ovakve probleme i donosi ovakve presude kada HDZ dođe na vlast, pa da onda njihova PR mašinerija kaže da je HDZ kriv za to. Sada se vidi zapravo da su u pravosuđu Jugoslaveni koji nikad nisu htjeli hrvatsku državu i koji mrze Tomislava Merčepa zato što je od Vukovara preko Gospića do Pakraca ponosno i pravedno i pošteno branio Hrvatsku. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Hrvatice i Hrvati, vidimo se sutra na Blajburškom polju. U 5 sati ujutro sa Zagrebačkog autobusnog kolodora kreću autobusi. U drugim županijama, gradovima i općinama možete ići, eto, od tamo, neki su već možda i krenuli, na Blajburg u dogovoru, ako je na vlasti domoljubna koalicija s našim načelnicima i gradonačelnicima i županima, ako je na vlasti su oni koji bi Blajburg htjeli zataškati, tamo se javite braniteljskim udrugama, udrugama ratnih veterana iz oba rata i Društvu političkih zatvorenika. Vidimo se na Blajburgu, doviđenja.